Nije prošlo niti 3 tjedna od otvaranja Verudela Art Parka u Puli koji je koštao 4,3 milijuna kuna, a već se govori kako je to promašen projekt koji, budući se nalazimo u 21. stoljeću, predstavlja nepremostiv problem. Naime, žalosno, ali istinito, park je izgrađen bez da se razmišljalo o pristupu za osobe sa invaliditetom i smanjenom pokretljivošću. Već 37 godina osobe uključene u organizacije osoba s invaliditetom koje djeluju u Puli uporno ponavljaju da je pristupačnost osobe s invaliditetom osnova za izjednačavanje mogućnosti. No, očito je i žalosno da projektanti i u 21. stoljeću o tome ne razmišljaju. Pokazalo se to na nedavno otvorenom Verudela Art Parku u Puli gdje osobe u invalidskim kolicima ne mogu ući. I ne radi se samo o osobama s invaliditetom smanjene pokretljivosti, ovdje govorimo i o starijim osobama, govorimo o majkama s dječjim kolicima, znači ponovno smo dobili jedan novi javni prostor u kojem je bilo mjesta za napraviti što se htjelo, samo da se od samog početka, od samih početaka projektiranja o tome razmišljalo. Smatraju to u društvu osoba s tjelesnim invaliditetom Južne Istre i dodaju da ako zakon i nije propisao nešto takvo, učiniti sadržaje dostupne svima pod jednakim uvjetima trebao bi biti civilizacijski doseg. Zar je doista moguće da netko smatra da umjetnost ne treba biti dostupna i onima koji nisu mladi, zdravi i u punoj snazi? Evo ga, to je ono pitanje koje si stalno postavljamo. Zar doista osobe s invaliditetom i dalje u glavama nekih ljudi jesu samo socijala gdje ih se stalno i konstantno gura? To su neka pitanja koja si konstantno postavljamo, ali jednostavno nemamo odgovora na to. Odgovorni za ovu situaciju su svi, smatraju u društvu osoba s tjelesnim invaliditetom Južne Istre, počevši od investitora, a to su Turistička zajednica grada Pule, grad Pula, Arena Hospitality Grupa i Zagrebačka banka, do arhitekta, odnosno Dine Krizmanića i svih ostalih koji su sudjelovali u realizaciji parka. U priopćenju Turističke zajednice grada Pule navedeno je sljedeće. Predmet zahvata Verudela Art Parka je bila isključivo neuređena zelena površina unutar koje je bio cilj zadržati terasasti prostor i prirodnost lokacije. Zahvati u prostoru su bili minimalni, uz izuzetak linije Cortena koji osim umjetničke funkcije ima i glavnu funkciju zadržavanja terasa. Skulpture su smještene na lokacije koje su bile pogodne, a da se ne mijenja prirodna konfiguracija terena. Na najvišoj lokaciji na parkingu, kratka ulazna staza je samo nastavak na ulazne toteme, kako bi se na toj lokaciji dalo do znanja da tu postoji park i koji su njegovi sadržaji. Park je zamišljen kao prirodan prostor, terasasta livada, prekriven travom bez staza, što znači da se osim postava skulptura nije vršila intervencija u izmjenu postojećeg stanja prostora. U ostalom dijelu pristupnih puteva također nije bilo intervencije, osim boljeg osvjetljavanja, pa tako nisu dirani ni pristupni putevi koji vode i do donje strane parka, odnosno do plaže.